Lijep pozdrav, dragi učenici. Nakon što smo pročitali nekoliko ulomaka iz Gundulićeve Dubravke i nakon što smo ih obradili, naše gradivo ide dalje. Vezano je za temu Okvir za slobodu. I nastavit ćemo sa ulomcima iz rukoljuba Pavla Pavličića. Konkretno radi se o pismu Cvjeti Zuzorić te usporedbi Držića i Gundulića. Najprije prisjetite se književnog stvaralaštva Pavla Pavličića. O njemu smo bili govorili kad smo čitali i interpretirali roman Koraj na vrata. Pristupite poveznici koju vidite na ovome slajdu te napišite podatke o Pavličićevo životu na temelju sljedećih smjernica. Po čemu je Pavao Pavličić poznat? Koju je nagradu dobio 2015. godine? Kakav je njegov književni rad? te navedite nekoliko njegovih najznačajnijih dijela. Pripremite obvezno ako već i niste svoje bilježnice iz hrvatskog jezika, svoje mobitele i pribor za pisanje. Provjerimo sada zajedno vaše odgovore. Naime, Pavao Pavličić, hrvatski je književnik, rođen je u Vukovaru 1946. godine. Osim što je hrvatski književnik, on je još i feltonist, književni znanstvenik i prevoditelj, te filmski scenarist. 2015. godine dobio je nagradu Vladimir Nazor za životno djelo, a u knježevnost je ušao s naraštajem fantastičara. Primjere fantastične, fantastičnog romana mogli ste vidjeti također i u Koraljnim vratima. Naravno, kao takav roman njeguje ne samo fantastični, nego i postmodernistički stil, dakle imamo nekoliko vrsta žanrova u jednome romanu pavao Pavličić, kasnije napušta fantastiku i prelazi u kriminalistički žanr romani za djecu su mu recimo jedan od njih je trojica u trnju a ostala njegova vrata su koraljna vrata krasopis pokora stroj za maglu umjetni orao i krvnik u kući te rukoljub zbirka, zbirka pisama slavnim ženama koju ćemo danas spominjati na našem satu na fotografijama možete vidjeti primjer kako se održavaju jadranski književni susreti u Crikvenici. Ovo, je, ovo su fotografije iz 2019. godine sa 18. jadranskih književnih susreta, to jest fotografije sa završne večeri. Ona je održana u Crikveničkoj gradskoj vijećnici i tamo je bila dodijeljena književna nagrada Crikveničko sunce književniku Miri Gavranu. A na fotografijama na kojima vidite i ostale književnike koji su prisustvovali tim jadranskim književnim susretima, možete također vidjeti i Pavla Pavličića i inače izvor fotografija je Crikva HR, a članku o tim održanim jadranskim književnim, članak o tim i o jadranskim književnim susretima možete vidjeti na poveznici na slajdu. Što se tiče zbirke Rukoljub, to su, kao što sam već prethodno i navela, to su pisma upućena slavnim ženama. Rukoljub je nastao 1995. godine i u njemu se autor posebno brine za svoga čitatelja. Dakle, tih 15 pisama upućeno je slavnim ženama iz kulturnog života ili junakinjama poznatih književnih dijela. Naime, prvo je upućeno Mari Jurić Zagorki, a potom sljedeća pisma Ivani Brlić Mažuranić, Dori Krupićevoj, Ljerki Šram, Gigi Barićevoj, Cvjeti Zuzorić, Dubravci Gundulićevoj, Madoni Markantunovoj, Lauri Lenbahovoj, Jagodi Truhelki, Vili Slovinki, Olgi Ilini, Ljubici Kantili, Slavi Raškaj i posljednje, Gospodži u Zelenom Šeširiću, liku iz vlastitog romana Krasopis. Također u rukoljubu autor jako puno, međutim ne toliko nametljivo, poučava o samoj literaturi i to ne samo o podacima i pojedinostima, nego i o poimanju i smislu literature općenito. Poslušajte sada olomak iz Rukoljuba pod nazivom Cvjeti Zuzorić. On se nalazi u vašim čitankama na 98. i 99. stranici i potom promotrite kako autor uspoređuje odnos zbilje i literature u Držićevim i Gundulićevim dijelima. Držić je bio prema svojoj domovini dosljedno negativno raspoložen. Naravno, ne samo zbog svoga društvenog položaja, zbog siromaštva i nebaš osobita ugleda, nego još više zbog naravi svojega talenta. Taj ga je talent nukao da se nigdje ne zaustavi, nego da sve dovodi u pitanje. Da pomješa seljake s vilama, ali i vlastelu s pučanima. Da dade sluzi u ruke sve konce radnje u komediji i da ispita sve konzekvencije takvih neobičnih spojeva. On je intenzivno osjećao da u društvenim odnosima ima nečega lažnog i da je ta laž sjajan materijal za literaturu. Ne radi se tu nipošto o tome da bi držić želio s pomoć literature mijenjati društvene odnose. Obratno, njemu se negativan stav prema društvu činio jedinim plodnim stavom za vlastitu književnost. I zato ga je vrlo dosljedno provodio. Samo, budući da je prepletao stvarnost i literaturu, budući da je zbilju uvodio u književnost, moralo mu se dogoditi da mu se to dvoje jednom definitivno pomješa, pa da ni on sam više ne zna na čemu je. Onda kad je sjeo da piše urotnička pisma Kozimu medičiju, pozivajući ga da sruši vlast u dubrovniku on je to činio kao literat, shvaćajući književnost kao zbilju i umišljajući sebi da će književnim sredstvima moći nešto učiniti u stvarnosti, kao što je, uvodeći u književnost, nešto učinio i za literaturu. I ta su pisma ostala neotvorena i neznana, pa nisu djelovala ni kao književni tekstovi, ni kao zbilj. Posve drukčije s gundulićem, on je prema zbilji prema društvenom uređenju imao sasvim pozitivan odnos. Ne samo zato što je bio vlasteleni, što mu je u tom društvu bilo ipak dobro, nego je zato što je u afirmaciji te zbilje vidio neku šansu za svoju književnost. Vidio je jedini način da ta književnost doista živi. Onda kad je u svojim tekstovima, osobito u dubravci, afirmirao jedan tip vladavine, on je to činio prije svega kao literat uvjeren kako na čovjeka vrebaju mnoge opasnosti koje bi mogle ugroziti njegovu besmrtnu dušu, on je zadaću literature vidio u snaženju kreposti. Takva je literatura onda morala zagovarati krepostan i racionalan oblik vladavine, vladavine u kojoj postoji stabilnost, pa su, bez obzira na eventualne zemaljske nepravde, ljudske duše u njoj najbolje zaštićene od grijeha i propasti. Samo, i Gundulić je platio svoju cijenu, Izvodeći naime dosljedno svoj svjetonazor i svoje ideje o zadaćama književnosti, on je literaturu morao žrtvovati zbilj. Njegov je osman ostao nedovršen zato što je taknuo u teme u koje se nije smjelo dirati. Spjev je dakle ostao krn iz biljskih, a ne iz literarnih razloga. I Gundolić je na to rado pristao. Promotrite kako autor tumači držiće u motivaciju za pisanje urotničkih pisama. Koju tezu o razlozima nedostatka 14. i 15. pjevanja Osman postavlja? Razmislite i napišite što vi o tome mislite. Poslušajte ulomak pa sada odredite kako Pavličić na temelju Držićeva i Gundulićeva dijela tumači cjelokupnu hrvatsku književnost. To je bio temeljni problem njihovih dijela i to je odredilo njihovu književnu sudbinu. Ali sudbinu svih onih koji su ih slijedili, a slijedili su ih mnogi, zapravo svi, jer drugoj nisu mogli svi hrvatski pisci moraju izabrati između te dvije mogućnosti druge im nema svi su se uvijek prema zbilji morali odnositi bilo pozitivno bilo negativno jedni su postali pobunjenici izgnanici i otpadnici doslovno ili simbolično kao matoš drugi su bili graditelji afirmatori i glorifikatori doslovno ili simbolično kao šenoa osvrnite se samo diljem naše literature i svuda ćete vidjeti isto Jedni pisti su protiv, drugi su za. I to se kod svih podjednako osjeća. Jedni vide smisao svoga dijela da nešto ospore, drugi u tome da nešto afirmiraju. Pri tome je kao i u Držića i Gundulića osporavanje prisutno u afirmaciji, a afirmacija u osporavanju. Držić osporava društvo, a uzdiže umjetnost. Gundulić uzdiže društvo, ali osporava autonomnost i samodovoljnost umjetnosti. I kao njih dvojica svi drugi plaćaju, koji su protiv plaćaju osobnim krahom, kao držić, kojem se ni za grob pravo ne zna. Oni koji su za plaćaju manjkavošću vlastitih dijela, kao Gundulić koji je ostavio krnjega osmana. Provjerimo potom zajedno vaše odgovore. Dakle, Pavel Palečić je u pismu Cvjeti Zuzorić iz svojega rukoljuba prikazao Držića kao negativno raspoloženog prema svojoj domovini zbog neimaštine, ali zato što nije imao posebno velik talent u pisanju. Držić naime sve uvijek dovodi u pitanje te je karakteristično za njega da miješa stvarnost i literaturu. Također, u svojim pismima upućenima Kozimu Mediciju kako bi srušio vlast, on zapravo sklača književnost kao zbilju. S druge strane, Gundulić je vlastelin i on ima pozitivan odnos prema zbilji i društvenom uređenju. Za njega je zadaća literature snaženje kreposti i on potiče kreposni i racionalni oblik vladavine kako Pavličić kaže u svojemu pismu Cvjeti Zuzorić, svjetonazor je u njega preplavio literaturu kao što je u Držića literatura preplavila svjetonazor. Kundulić literaturu je morao žrtvovati zbilji. Dakle, Osman je ostao nedovršen zbog zbiljskih razloga. I ono što kaže Pavličić za cjelokupnu hrvatsku književnost, općenito su kod, u hrvatskoj književnosti svi uvijek bili podijeljeni. Dakle, jedni su uvijek bili za, a drugi protiv nekog stava. Što vi o svemu tome mislite? Dakle, što mislite o razlozima zbog kojih je Osman ostao nedovršen? I mislite li isto onako kako Pavličić piše za Držića i Gundulića, kao i za cjelokupnu hrvatsku književnost? Kratko napišite svoja razmišljanja u svoje bilježnice zasad je ovo to ja vas lijepo pozdravljam i želim vam svako dobro i vidimo se u sljedećoj video lekciji